Tisuće milja na sjeverozapad podignut je još jedan zid za obranu od istih tih mongolskih napadača. No umjesto da se proteže preko krajobraza, ovaj je zid okruživao malen grad. Bila je to Moskovska tvrđava, na ruskom jeziku Kremlj. Tijekom 8 stoljeća zid Moskovskog Kremlja štitio je središte ruske civilizacije. Na 69 jutara koje zid okružuje, nalaze se crkve, katedrale i carske palače. U Kremlju su se razvile vladavine Ivana Groznog i Petra Velikog. U njemu je Ruska pravoslavna crkva u vlasti držala duše naroda. Ovdje se nalaze sjaj i blago Romanovih. Ovo je bilo i središte Lenjinove revolucionarne republike i ovdje je Staljin provodio svoje krvave čistke vlastitog naroda. Iza ovih zidova vodio se hladni rat, a ovdje se otvorila i nova stranica ruske povijesti u posljednjem desetljeću 20. stoljeća. Čitava povorka ruskog naroda zastupljena je u tornjevima i kupolama ovog ograđenog naselja. To je spomenik njihovim najvećim postignućima i njihovim najvećim neuspjesima. Ruski dramatičar Majakovski otišao i korak dalje. Zemlja, kakvu poznajemo, počinje u Kremlju. Sam je Kremlj počeo mnogo skromnije. U početku je bila to tek trokutasta drvena utvrda koja je štitila moskovske raskošne palače, no tijekom stoljeća Kremlj se proširio i obuhvatio i crkve, samostane, radionice i kuće. No tek je Ivan III., poznati kao Ivan Veliki, krajem 15. stoljeća, zamislio u Moskvu kao veliku carsku prijestolnicu koja bi se mogla nositi s Rimom i Carigradom po svome vjerskom autoritetu. Uzeo je dvostrukoga orla kao svoj simbol i prozvao se vladarom sve Rusije. A tu će titulu njegovu nasljednici zamijeniti nazivom car, ugledavši se na rimske Cezare. Ivan je proširio Kremlj i doveo slavne arhitekte iz renesansne Italije kako bi izmijenili srednjevjekovno ograđeno naselje. Arhitekti su uklonili stara, drvena i kamena kruništa bedema i sagradili zidove od crvene opeke koji postoje i danas. Za izgradnju zidova dugi gotovo 2,5 km, a širokih do 6 metara bilo je potrebno 10 godina, a smatraju se jednim od najboljih vojnih utvrda na svijetu. Crtu obzora probija 20 tornjeva koji okružuju utvrdu. Jedan toranj nalazi se na vrhu Spaske kule, koja se i danas smatra veličanstvenim glavnim ulazom u Kremlj. Predaja kaže da kad je Napoleon pobjednički prošao kroz Spasku kulu, s glave mu je spala njegova troroga kapa i tako najavila pogubni poraz koji će njegovi vojnici ubrzo doživjeti tijekom povlačenja iz Moskve. Manje od polovice njegovih 600.000 vojnika preživjelo je to zimsko povlačenje. Stotine njihovih topova ostavljenih u snijegu sada prkosno stoje duž zidova zgrade koja se naziva oružarnica. No ako se čvrsta konstrukcija Kremlja sastoji od zidova i tornjeva, duša Kremlja je ovdje, na trgu katedrale. Ivan Veliki naručio je izgradnju tri veličanstvene katedrale koje će predstavljati srž ruskog pravoslavlja. Njegov golemi zvonik označava središnju točku na trgu katedrale, a i u cijelome gradu. Katedrala Uznesenja, koju je projektirao Fioravanti iz Bolonje, jednostavna je oblika, a nad njom stoji pet zlatnih kupola. U njoj su krunjeni moskovski carevi. U unutrašnjosti katedralu čuvaju neke od najsvetijih ruskih ikona, otkupitelj gnjevna pogleda, kojega su kao stijeg nosili u bitke, Vladimirska djevica, koju moskovljeni nazivaju gospom od nježnosti.
Odmah do nje nalazi se katedrala Bogojavljenja, koja je nekoć bila privatna carska kapelica. 9 zlatnih kupola i veličanstvena oltarna pregrada svjedočili su vjenčanjima, krštenjima i intimnim agonijama članova carske dinastije. Ivanu IV., poznatijem kao Ivan Grozni, prikazanom ovdje na slavnom Eisensteinovom filmu, bogoštovlje je bilo zabranjeno zbog prekršaja koje je počinio protiv crkve. Njegovi proizvoljni pokolji osumnjičenih izdajica i divlji ispadi bijesa uzrokovali su stravu na njegovu dvoru. Ivan Grozni sahranjen je u susjednoj zgradi, zajedno s većinom carova, u katedrali Arhanđela. Njegov sarkofag leži uz sarkofag njegova sina, kojega je Ivan ubio vlastitim rukama. No baština Ivana Groznog nije bila isključivo zla. Naručio je izgradnju katedrale Vasilija Blaženog, neposredno izvan zidina Kremlja. 9 fantastičnih kupola, koje su sve različite, uzdižu se iznad Crvenoga trga. Hir nepredvidivoga Ivana katedralu je postavio u središte moskovske bučne javne tržnice, a ne unutar dostojanstvene utvrde. Kremlj, zapanjujućim bogatstvom svojih palača, svjedoči o neumjerenosti careva. Dok su izvan zidina ruski kmetovi i seljaci trpjeli velike nedaće, carski dvor nadmašio je europske carske prijestolnice. Vidjevši Kremlj, jedan je posjetitelj uzbuđeno rekao: "Vodoravno i okomito, tornjevi i kupole, stožci, tornjići, lukovičaste kupole, kruništa ispunjavali su čitav prizor, kao da je neka Danteova umotvorina sletjela na rusko nebo." U Dijamantnom dvorcu, najstarijoj svjetovnoj građevini u Kremlju, nalazi se careva dvorana za prijame, u kojoj su žene, kojima je bilo zabranjeno obnašanje javnih funkcija, promatrale dvorske intrige kroz prozor nacvuđen lukom. U dvorcu Terem, u kojem su smješteni carski stanovi, krovovi i žljebovi bili su obojeni i pozlačeni. Ovdje je mladi princ Petar, prvi Romanov, gledao kako mu ubijaju obitelj pred njegovim očima. U dobi od samo 10 godina bio je prisiljen dijeliti tron sa svojim polubratom, i to prilično doslovno ovo dvostruko prijestolje, dok se njegova polusestra Sofija sakrivala i šaputala upute mladome caru. Upravo je Petar 1712. prekinuo krvave kremljinske intrige, preselivši prijestolnicu u svoj novi grad na sjeveru, Sankt Petersburg. Ali Kremlj je za Romanove ostao drugi dom. Tijekom 2 stoljeća stare su palače međusobno povezane u veliku palaču Kremlj, koja je postala reprezentativan dio carskoga dvora. Sagrađene su velike prostorije za javne prijame kako bi se ostavio snažan dojam na dostojanstvenike koji su dolazili u posjet. Samo je dvorana Svetog Jurija duga 60 metara. Intimnije, iako nimalo manje raskošne, privatne su odaje u palači, u kojima su se Romanovi prepuštali svom legendarnom obožavanju dekorativne umjetnosti. Mnoga blaga Kremlja na kraju su skupljena u Carskom muzeju poznatom pod nazivom Palača oružja, u kojemu su elementi dvorske raskoši mukotrupno restaurirani, pa čak i za vrijeme sovjetske dominacije. No ekstravagantnost života u Kremlju nije mogla preživjeti duboko nezadovoljstvo nemirnih nižih slojeva. Poslije revolucije 1917. Vladimir Ilič Lenin osnovao je novu socijalističku republiku. Sljedećega proljeća glavni grad preselio je u Moskvu. Kremlj je ponovno postao središte moći u Rusiji.
Taj je korak označio početak razdoblja opsežnog rasta u Kremlju. Zgrada Skupštine i Kongresa Sovjeta u strogo realističnom stilu stoje u izraženoj opreci prema ukrašenim građevinama oko njih. Ovdje je bio i Lenjinov spartanski dan. Radije je jeo iz okrhnutih tanjura nego iz carskih porculanskih servisa. Za vrijeme Sovjeta Kremlj se pretvorio u drugu vrstu spomenika. Nije više bio simbol dvorskoga bogatstva, nego snage komunističke države. Crvena zvijezda zamijenila je carskog dvostrukog orla. Lenjinova poprsja zamijenila su ikone svetaca. A grob u kojemu leži balzamirani Lenjin postao je mjesto hodočašća vjernika. Čak i danas, kad Rusi odbacuju svoju sovjetsku prošlost, Kremlja se ne odriču. To je povijest naše države. Kremlj je uvijek bio političko, kulturno i duhovno središte zemlje. Za mene je to ovo sveto. Ovo je povijest naše države Rusije koja postoji i postojaće kakav god komešanja se pojavila i uzdrmala je. Stvarno volim ovo mjesto, ja osobito. Dovela sam kćer da joj pokažem koliko je naša domovina uistinu divna, da joj govorimo o onome što vidimo, što znamo, što pamtimo. Kremlj i dalje osvaja srca Rusa, i to ne samo svojom ljepotom, već i onime što čuva, njihove uspomene i njihove nade.